Pomorska škola u Zadru smještena je na atraktivnoj lokaciji u povijesnom središtu grada, u stara kopnena vrata i šarmantnu lučicu zvanu Foša. Osnovana je 28. lipnja 1957. godine, mudrošću i promišljanjem zadarskog brodara, a u promidžbenim se materijalima često pojavljuje kao dio najljepših gradskih vizura. U njoj se danas polaznici obrazuju u 4 usmjerenja: pomorski nautičar, tehničar za brodostrojarstvo, tehničar za logistiku i špediciju, te tehničar za jahte i marine. Iako se nalazi u zgradi izgrađenoj krajem 19. stoljeća, po svojim je sadržajima ona izrazito moderna. Svake se godine u suvremenu opremu ulažu značajna sredstva, kako bi se polaznicima omogućili čim kvalitetniji uvjeti obrazovanja, a djelatnicima primjereni uvjeti rada. Pomorska škola u Zadru osnovana je 50. godina prošlog stoljeća za potrebe kadrova zadarske tankerske plovidbe u to doba u zgradi stare Austro-Ugarske monarhije. Školu su utemeljili naši djedovi, očevi, druga generacija gradi solidnu hrvatsku školu koja u potpunosti obnaša svoje zadatke, a treća generacija, unuci danas na 60 godina, ponosni su i čine školu jednom od najboljih obrazovnih institucija ovakve vrste u ovom dijelu Europe. U proslavi 60. obljetnice ponosni smo na više od 4000 pomoraca koji uspješno s ponosom plove po brodovima diljem svijeta na različitim svjetskim kompanijama. Moto je škole jednostavno prva. Ona se bez prekida potiče na inovacije u svakodnevnom radu. Sukladno tome, godine 2000. Pomorska škola u Zadru prva je u Hrvatskoj i među prvim državnim školama u Europi uvela međunarodni sustav upravljanja ISO 9002, te ujedno među hrvatskim školama postala prvi ECDL ispitni centar za računalnu izobrazbu. Izvrstan dugogodišnji rad škole prepoznale su mnoge domaće i inozemne institucije, pa smo danas ponosni nositelji mnogih priznanja i nagrada. Nastava se odvija sukladno STCW konvenciji uz poštivanje svih zahtjeva Međunarodne pomorske organizacije IMO. Po završetku obrazovanja polaznici stječu međunarodno priznate certifikate te postaju konkurentni na svjetskom tržištu rada. Nautički smjer danas je okosnica škole s najviše upisanih učenika. Učionice su kvalitetno opremljene i krajnje prilagođene nastavi strukovnih sadržaja. U tome smislu ističe se navigacijski simulator Transas, koji udovoljava visokim standardima, a jedan od kabineta opremljen je radiokomunikacijskom opremom sa stvarnim uređajima. Brodostrojarski smjer opremljen je moćnim simulatorom Engine Room Simulator LR 30, koji upravlja svim brodskim sustavima u strojarnici, uključujući i sustave za zaštitu okoliša. On vjerno dočarava brodsku strojarnicu te pruža mogućnost simulacije različitih kvarova koje učenici otklanjaju. Pojava suvremenih tehnologija transporta, praćenih logistikom i informatizacijom, dovela je do potrebe za obrazovanjem posebnih kadrova u sektoru logistika i špedicija. Pored općih predmeta obaveznih u četverogodišnjim strukovnim školama, učenici izučavaju posebne stručne predmete koji ih osposobljuju za organizaciju prijevoza. Eksperimentalni program Tehničar za jahte i marine, zanimanje kojim su obuhvaćeni svi poslovi prihvata brodica i jahti, sigurnog smještaja u marini, održavanja, opskrbe i zaštite, rukovanja u plovidbi te poslovi najma. Dio praktične nastave obuhvaća i vještinu jedrenja, a po završetku obrazovanja polaznicima se dodjeljuje potvrdnica za voditelja brodice C kategorije. Krajem nastavne godine učenici nautičkog i brodostrojarskog smjera pohađaju praktičnu nastavu na atraktivnom školskom brodu Kraljica mora, koji može primiti 28 učenika, 4 nastavnika i 7 članova posade. Na njemu budući pomorci primjenjuju stečena teorijska znanja. Pomorska škola prepoznala je važnost cjeloživotnog obrazovanja, te pored redovnog obrazovanja provodi i obrazovanje odraslih polaznika, te izobrazbu pomoraca prema STCW konvenciji.
U okviru projekta e-škole opremljene su dvije STEM učionice koje sadrže pametne ploče i tablet uređaje. Laganim, ali sigurnim koracima, Pomorska škola u Zadru prati trendove u svijetu, a naizgled neuhvatljiv napredak u njoj postaje stvarnost.